Poštovani gledatelji, dobrodošli na hrvatski televizijski program Croatica TV. Dear friends, welcome to the Croatian television program Croatica TV. In today's show, we bring to you. U današnjoj emisiji donosimo vam Desetak tisuća hodočasnika iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine u nedjelju 5. listopada krenulo je na hrvatsku nacionalno jubilejsku hodočašće prema Rimu koje traje do 12. listopada. Hodočašće se odvija na inicijativu hrvatskih biskupa, a cilj je duhovno obogaćenje, osobna obnova i zajedništvo s crkvom u Rimu. Hodočasnici su tijekom putovanja pohodili brojne znamenite gradove i svetišta, među kojima su Asis, Pisa, Loreto i Spoleto, gdje su hrvatski biskupi i nadbiskupi predslavili svete mise. Tim su činom iskazali važnost molitve, zajedništva i duhovnog rasta na putu vjere. Nacionalno jubilejsko hodočašće nosi simboliku nade, posebno značajno u ovoj godini nade, potiči ću hodočasnike da svoje iskustvo vjere prenesu u svakodnevni život. Među sudionicima hodočašća nalaze se i oni koji su putovali posebno izazovno. Željko Marjanović iz Davora stigao je u Rim pješice nakon 33 dana i više od 1200 km, svjedočići kako je s vjerom moguće prijeći i najveće udaljenosti. Vrhunac hodočašća bio je susret s papom Lavom XIV, koji je izrazio radost i dobrodošlicu hrvatskim hodočasnicima na trgu Svetoga Petra, gdje ih je pozdravio na hrvatskom jeziku. Istaknuo je živost vjere hrvatskog naroda, koja se kroz stoljeća očuvala i danas plodi kroz svjedočanstvo obitelji, župa i zajednica. Ohrabrio hodočasnike da ostanu vjerni svojim kršćanskim korijenima, dijele vjeru s novim generacijama i svjedoče ljubav prema Kristu i crkvi, bez obzira gdje se nalaze u svijetu. Također, Papa je podsjetio hrvatske hodočasnike kako vjera raste kroz zajedništvo i dijeljenje, te poziva da se kršćanske vrijednosti prenese djeci i mladima, kako bi hodočasnici nastavili biti kvasac mira, dobra i nade u svijetu. Na kraju, šalje svoj apostolski blagoslov hodočasnicima, njihovim obiteljima i cijelom hrvatskom narodu uz posebnu zaštitu Blažene djevice Marije. Nakon susreta s papom Lavom XIV na trgu Svetoga Petra, održana je sveta misa na hrvatskom jeziku koju je predslavio zagrebački nadbiskup i predsjednik Hrvatske biskupske konferencije Dražen Kutleša. U Vatikanu je novim susretom s papom nastavljeno hrvatsko nacionalno hodočašće u povodu jubilejske godine. Na općoj audijenciji na trgu Svetog Petra Lav XIV se ponovno posebnom porukom obratio Hrvatima koji su stigli iz svih dijelova domovine, ali i Europe. Nazvao ih je hodočasnicima nade, a koliko je njih sve dojmilo, Antonio Zavada. Iako se papa na općoj audijenciji obraćao svim vjernicima svijeta, Hrvate nakon jučerašnjeg susreta nije propustio pozdraviti. Con grande gioia saluto tutti i pellegrini croati. Svima je uputio poruku koju će nositi dugo nakon odlaska iz Vatikana. Fratelli e sorelle, come pellegrini di speranza siete arrivati a Roma per confermare la vostra fede sulle tombe degli apostoli. Fieri della vostra storia e radicati nella fedeltà alla Chiesa e al successore di Pietro, portate avanti il tesoro ricevuto. Dojmove hodočasnika nakon svega što su čuli nije bilo teško sažeti. Odlično, neopisivo i nestvarno. To je nešto što se doživi jednom u životu. Biti ovako uživo, ovo je nešto stvarno predivno. Jer sada su se svi uvjerili da novi papa misli na Hrvatsku. Ovo je veliki dan danas za svih nas, posebno za Hrvate i Hrvatsku, jer vidjeli smo koliko Papa Lav čak i pozna Hrvatsku i obraća se jednim dijelom i na hrvatskom jeziku. Dakle, veliki dan i očekujemo puno od ovoga pape. Pa će, kažu, pamtiti baš svaki detalj s trga Svetog Petra. Toliko je to produhovljeno i toliko je sadržajno i toliko ojačava i dušu i tijelo. Za mnoge će nezaboravan ipak biti jučerašnji pozdrav na hrvatskom jeziku. Fadien Isus et Maria. Jučer smo imali ekskluzivu na papu, znači jučer smo bili hodočasnici iz Hrvatske, bilo je prekrasno i doživljaj od jučer, a i danas naravno
Stvarno je bilo lijepo, prekrasno. Baš nas je iznenadio. Da, ja sam njegova supruga i baš nas je iznenadio. I bili smo 2 metra od njega, doista nekako onak milosrdan. Jer kad ga vidite na televiziji nije to isto, ali onak kad ga vidite, ajme, koje su te emocije nas preplavile, tako da baš nešto ostane. Mirnoća njegova, zrači. Da, doista, osjećaj mira ti ostane. Nešto prekrasno. I zato iz Vatikana brojni Hrvati odlaze s nadom da će im uslišiti 2 molbe. Očekujete li da će doći u Hrvatsku? Pa sigurno to, a isto tako i da naš blaženi Stepinac postane svet. Nacionalno hodočašće se nastavlja, no svi su vjernici već sada u Vatikanu dobili sve po što su stigli. Nakon jučerašnjeg susreta hrvatskih hodočasnika sa Svetim Ocem, zajedništvo se nastavilo i danas, kada su Hrvati sudjelovali na papinoj općoj audijenciji. Jučer su naime hrvatski vjernici imali priliku biti i na svetoj misi na hrvatskom jeziku. Nije čest slučaj da netko osim Svetog Oca predslavi svetu misu na trgu Svetog Petra, a ovaj je put to bio zagrebački nadbiskup, monsignor Dražen Kutleša. U svojoj je propovjedi nadbiskup govorio o trostrukoj vjernosti našeg naroda, Kristu, Petrovoj stolici i Blaženoj djevici Mariji. Okupljeni smo danas ispred bazilike Svetog Petra, izgrađene na grobu prvog pape u srcu katoličanstva. Nema mjesta koje bi za nas, Hrvate katolike, bilo znakovitije od ovoga. Ovdje počiva apostol komu je Krist povjerio ključeve Kraljevstva nebeskoga. Ovdje se očituje vidljivo jedinstvo katoličke crkve. Ovdje smo kao narod koji gotovo 14 stoljeća svoju sudbinu i svoju povijest izgrađuje u svjetlu Kristova križa i zajedništvu s Petrovom stolicom. Nadbiskup je u kratkim crtama prikazao povijest hrvatske odanosti Kristu i Petrovu nasljedniku, počevši od papinskih pisama hrvatskim vladarima i splitskih sabora, pa sve do naših dana. Istaknuo je pritom suvremeni primjer blaženog kardinala Alojzija Stepinca. Za tu vjernost, osobito u svjetlu vjernosti Kristovu nauku, istaknuo je važnost vjernosti njegovoj majci, čiji je zagovor zazvao na sve okupljene. Sveti Pavao kaže: živim, ali ne više ja, nego živi u meni Krist. To je i naš put. Ako Krist ostane u središtu našega naroda, tada Hrvatska neće biti samo zemlja slavne prošlosti, nego i svijetle budućnosti. Ako Krist ostane u srcima hrvatskih obitelji, one će biti škole ljubavi i života. Ako Krist ostane u duhu hrvatske mladeži, mladi će biti graditelji mira i nade, a ne bjegunci od života. Braćo i sestre, ovdje na grobu Svetog Petra, koji je prvi o Isusu posvjedočio: ti si Krist, pomazanik, sin Boga živoga. I mi obnavljamo Sveti Zavjet govoreći: ti si Krist, alfa i omega naše povijesti. Na današnjoj općoj audijenciji, koji su dakako prisustvovali i hrvatski hodočasnici, Papa je u svojoj katehezi usmjerio meditaciju na temu ponovno upaliti. Osvrćući se na učenike iz Emausa koji su tužni jer je Isus umro, Papa je istaknuo kako im je Krist strpljivo pomagao razumjeti i prihvatiti Božji plan, a oni su ga konačno prepoznali u lomljenju kruha. Uskrsli se Krist u skromnosti i poniznosti pojavljuje učenicima i upravo se u tome krije dragocjena poruka. Uskrsnuće nije kazališni čin, nego tiha preobrazba koja daje smisao svakom ljudskom činu, rekao je Papa. Kristovo nas uskrsnuće uči da ne postoji priča toliko obilježena razočaranjem ili grijehom koja ne može biti potaknuta nadom. Niti jedan pad nije konačan, niti jedna noć vječna, niti jedna rana predodređena da zauvijek ostane otvorena. Ovaj puta je ovo prekrasno iskustvo na jubilej hodočastiti u bazilike u Rimu, proći kroz sveta vrata, dobiti oprost i to činimo za svoje mile i drage i za naše pokojne i za čitavu domovinu. Očekujemo da će on proglasiti blaženim Alojzija Stepinca. Nama je jako stalo do našeg blaženika i vjerujem da će on to razumjeti i da će se pokrenuti ova kauza koja se zaustavila. Uz neke od najljepših stihova domoljubne glazbe,
Tisuće srca kucalo je kao jedno. U Zagrebačkoj areni održan je još jedan nezaboravan glazbeni spektakl. Veliki domoljubni koncert Dom u mom. Emocije, ponos i zajedništvo, prepuna arena zajedno s 25 izvođača i više od 150 glazbenika, domovini su pjevali zajedno. Koncert je započeo izvedbom državne himne, a potom je uslijedila zajednička molitva za domovinu koju je predvodio apostolski nunci u Republici Hrvatskoj Monsignor Giorgio Lingua. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Ovo je već treće izdanje ovog velikog događaja koji se održava u organizaciji Laudato televizije. Nakon zadnjeg održanog u Zadru, događaj se vratio u Zagreb i ovaj put se vidjela ujedinjena Hrvatska na jednom mjestu. Narod okupljen oko zajedničkih i temeljnih vrijednosti, ljubav prema Bogu, obitelji i domovini. Moje srce, često to puta znam reći, je kao katedrala. Možda za ovaj koncert još više od toga, možda kao 3 katedrale, jer predivno je to kad se Laudato televizija u ovom organizacijskom dijelu definira kao most koji povezuje naše ljude iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, dijaspore i to iz velike većine europskih zemalja, pa čak Sjeverne Amerike pa sve do Australije. Može li čovjek biti sretniji? Jer često puta znamo reći da smo zajedno jači i gle koliko nas ima. Ljudi dobre volje koji vole ovu domovinu, bez obzira na sjever, jug, istok i zapad, bez obzira jesmo li lijevo ili desno, samo da smo dobre volje i da domovinu volimo. Domoljubna glazba je važna jer je domovina važna. Ako to nije tako, ne bi ni domoljubna glazba bila važna. To je znak koji pomaže zajedništvu. Mogli smo vidjeti koliko je važna domovina, gledajući prizore iz Palestine, ljudi koji su izgubili sve, ali žele ostati u svojoj domovini. Postoji prirodna povezanost između bića i njegove zemlje koja ga je stvorila. Zato je važna glazba, jer pomaže davanju smisla, pripadnosti domovini, narodu. To je lijepo. Ono što su doživjeli Hrvati na trgu Svetog Petra u Rimu i koliko je vremena Papa posvetio susretu s njima, bilo je prekrasno. To me toliko utješilo i razveselilo. Zanos i veselje na pozornici se izmjenjuju poznati izvođači, a na jednom od najiščekivanijih događaja ove godine atmosfera se zagrijava do samog vrhunca. Izgaranje, potpuno izgaranje, evo mogu posvjedočiti da i nakon 25 godina iskustva i bavljenja ovim poslom, ova arena, domoljubna pjesma, ova publika, stalno sam si govorio smiri se, smiri se, smiri se, smiri se, pregorit ćeš i pregorio sam na kraju, ali to su nepatvorene iskrene emocije i nije mi žao. Neopisivo, ovaj koncert i taj koncept Dom u mom, domoljubna glazba, mi smo tu stvarno doma i tu se ugodno osjećamo i tu dajemo naše najveće emocije i zaista opet nam je čast da smo opet bili danas pozvani. Mislim, ovo je, kako sam rekao, to je koncert pjesama domoljubnih koje zaista ja, da ne nastupam, ja bi došao na ovaj koncert. Gledaš malo lijevo, malo desno, di ubereš, ali ono što se meni prikazalo najviše u principu da su ljudi sretni, zadovoljni, veseli i da uživaju u ovom cjelokupnom događaju i koncertu. Među publikom i stariji i mlađi, djeca, roditelji, djedovi i bake s unucima. Dom u mom poziva i šalje poruku. Domovini smo uvijek pozvani pjevati, a vrijednosti koje odavna baštinimo njegovati i čuvati. Dom u mom, kad se kaže, tu se u prvom redu misli na domovinu, na ljubav, na zajedništvo, obitelj i domoljublje. To je jedno sve sklopu i po meni to je jedan pečat na cijelu ovu priču ili sami početak. Nekako početak i kraj uvijek se veže za dom. Euforija, ushićenje, emocije, privilegija je biti danas ovdje na ovom mjestu jer zaista ovo je veličanstveni događaj, pravi spektakl domoljubne pjesme. Večeras je ovdje spoj emocije, ali mladih ljudi, svih generacija. Na ovaj koncert dolaze sve generacije. Ono što me posebno veseli, iznimno puno je mladih ljudi
koji dolaze na koncert domoljubnih pjesama. Dakle, mladi ljudi itekako osjećaju to domoljublje, osjećaju tu pjesmu, osjećaju poruku, osjećaju pripadnost svom narodu i ponos na sve to što domoljublje znači. Radost u srcu, suza u oku. Dom u mom događaje koji ne ostavlja ravnodušnim nikoga. Prekrasne pjesme uz odlične izvedbe čule su se od početka do kraja koncerta. Posebnu emociju budile su one koje su se pjevale u najtežim vremenima. Ne dirajte mi večera, uspomenu meni. Koncert Dom u mom od zaborava čuva brojne velike hitove hrvatske domoljubne glazbe. Ne vidim šta je loše u tome voljeti zemlju pjesmom kroz cijelu godinu. I mislim da je to možda najveći razlog što sam ja ovdje i jedan od najvećih razloga zašto mislim da bi to trebalo nastaviti. Ja mislim da je, ne znam, Lupi petama ili Moja domovina ili Croatiu iz duše te ljubim pjesma koja bi se mogla zavrtiti i nekim drugim, recimo to tako, glazbenim radnim danom. Ravnateljica, moram reći da i oduševljeno i vrlo osmišljeno osmišljava ove, rekao bih, koncerte koji skupljaju naše ljude. A u ovom vremenu velike anonimnosti, pogotovo u našim velikim gradovima, ovakvi susreti zaista dušu liječe. Te večeri Hrvatska je blistala u velikom svjetlu. Držeći se onoga što rekao veliki sveti Augustin, tko pjeva dvostruko moli. Vjerujem da ovaj koncert, ova pjesma može biti molitva kojom ćemo dati Bogu slavu, ali i našem domu, našoj lijepoj domovini Hrvatskoj dati jedan mali doprinos kao znak sigurnosti i znak pripadnosti i vlastitog identiteta. Jedna je domovina i jedna je Hrvatska i stoljeća su sanjali o njoj i ona je tu i mi smo ovdje i moramo biti s njom i putovati s njom. Mladost među publikom, mladost i na pozornici. Najmlađi među izvođačima, 10-godišnji Marino Vrgoč, koji je izazvao posebno oduševljenje kod publike i zaradio veliki pljesak. Jedno veliko mi je čast bilo pjevati u Areni Zagreb i to što je publika pjevala s menom. Naravno da je uzbuđenje bilo prije samog dolaska na pozornicu, ali neki smiraj, baš kako je Jasna rekla kad smo počeli pjevat. Evo, ja imam i malu bebu Trbuhu koja je zaplesala skupa i zapjevala s nama. Tako već na prve taktove. Laudato je ovim koncertima postao začetnik jednog dobrog trenda u Hrvatskoj, pogotovo zato što su u Hrvatskoj i u svijetu geopolitički vrlo teška vremena i mislim da je zapravo svakom narodu potrebno da na neki način drži do zdravog domoljublja, do zdravog patriotizma. Ovo je jedan način da se na dostojanstveni način da se pokaže da se voli svoja domovina, da se vole ljudi koji ovdje žive. To već godinama prepoznaje brojna publika i gledatelji, ali i izvođači koji se rado odazivaju pozivu na koncert. Važno da je to dobro što radiš. Znači moraš paziti na riječ, na tekstove, mora biti dobra glazba, Danas je publika vrlo probirljiva, što je i normalno u toj globalizaciji svega, a posebno glazbe i televizije. Moraš biti stvarno da doneseš nešto da je interesantno, da privučeš pažnju. Znam da će ovo trajati jer je ovo jedan od povijesnih istina svih nas i publike i nas koji smo izvođači, jer to Dom u mom je više od onoga što uopće mi ovog trenutka i shvaćamo. A jednako lijepo i ponosno bit će sljedeće godine. Cromark Media Inc. Production donosi vam na Omni 1 kanalu hrvatski televizijski program Croatica TV, koji sada možete gledati u Ontariju 3 puta tjedno. Subotom u 12:30 poslijepodne, nedjeljom u 7:30 navečer i u srijedu u 9:30 navečer. U Alberti svakog četvrtka u 7:30 ujutro
u British Kolumbiji svake srijede u 2 poslijepodne. Širite naš hrvatski program među svojim prijateljima. Slušajte radio program Hrvatsko srce subotom od 9 do 10 ujutro na 530 AM. Voditelj programa Vlado Miljan. E-mail radiohrvatskosrce@gmail.com. Telefon 416 580 8050. Svake noći Boga za te molim, pivajući kamenu i drači. Croacio, kamater te voli, umorna si, samo mi ne plaći. Sve ću pisme pokloniti tebi, sve đardine neka mi te kite. Croacio, iz duše te ljubim, ja te volim ka i mati dite. Croacio, iz duše te ljubim, ja te volim ka i mati dite. Još se sjećam onih riječi što mi uvijek priča čača. Nemoj sine nikud ići, tvoje kamen, maslina i drača. Nek te rani korak kruha, kapija vina, zrno soli. Nek ti kušin bude stina, al Hrvatsku si ne voli. Toliko od nas, dragi gledatelji, imajte ugodan dan. Thank you for being with us.